To vezano za jučerašnje objave koje su jedan velik dio hrvatske javnosti zatekle i ostavile u šoku. Ponovit ću tezu koju sam jučer izrekao, dakle, nije nas u potpunosti iznenadila objava Zorana Milanovića i njegovo izravno uključenje u utrku za parlamentarne izbore. Kako smo rekli, sjeli smo unutar Domovinskog pokreta i iznjedrili sljedeće stavove koji su zapravo vrlo bliski onome što smo i do sad komunicirali. Prva točka koja je danas jako bitna za postaviti tiče se naravno datuma izbora i uključenja Zorana Milanovića u utrku. Budući je riječ o srijedi, kako smo komunicirali i ranije, dakle jedan radni dan koji je postao sada neradni budući da je riječ o izborima, pozivamo i na neki način proglašavamo radnu obvezu svim svojim glasačima, svim simpatizerima, svim Hrvaticama i Hrvatima da iskoriste taj dan i kad je već neradni da ga pretvorimo u praznik demokracije. Iskoristite taj dan, izađite na izbore i promijenimo stvari u Hrvatskoj jer one jednostavno u Hrvatskoj trenutno ne stoje dobro.